toga malog sela, kraj izvorske hladne vode, 100 godina kuća stara, prolazniku oči vode, 100 godina kuća stara, prolazniku oči vode. Ispred kuće ko u bajci cvjetna bašta ograđena, u njoj 3 su ruzmarina, ženskom rukom zasađena. U njoj 3 su ruzmarina, ženskom rukom zasađena. U toj kući od kamena 3 su sestre kao vile, sa dobrotom i ljepotom cijelu Bosnu opčinile, sa dobrotom i ljepotom cijelu Bosnu opčinile. Po avli cvijeće sade, 3 sestrice, 3 bisera, opijaju sa ljepotom sve 3 slađe od šećera. Opijaju sa ljepotom sve 3 slađe od šećera. Na avli breza šumi, ruzmarini svud mirišu, prolaznici zastajkuju, za ljepotom svom uzdišu. Prolaznici zastajkuju, za ljepotom tom uzdišu.